Još jedan, kako bih rekao, napad s aspekta vjerske netrpeljivosti. Nažalost, pokušalo se to, kako bih rekao, minimalizirati. Međutim, jasno je da u Sarajevu očito postoji jedna velika razina te netolerancije. Nažalost, ona se dogodila u ovo predbožićno vrijeme za Hrvate, katolike u Bosni i Hercegovini, jedno sveto vrijeme. I definitivno HNS je morao reagirati i osuditi taj napad, dakle, sa pozicija vjerske netrpeljivosti. Nažalost, to nas podsjeća na jedan puno suroviji događaj koji se desio prije nekih skoro 20 godina, kada je na samo Badnju veče su pobijeni članovi Hrvatske katoličke obitelji Anđelić, tako da vjerujem da će u ovom slučaju istraga dakle, dati rezultate kako se definitivno ne bi, ne samo ne do ovog ponovilo, nego jednostavno spriječilo svako moguće dalje širenje vjerske netrpeljivosti prema bilo kojoj od vjerskih zajednica, a posebno prema onima kojih je u Bosni i Hercegovini brojčano najmanje, a to su Hrvati katolici. Evo, vi ste uputili apel da gradonačelnica Sarajeva posjeti zapravo tu obitelj. Tako, jer smatramo da njena izjava je definitivno neprimjerena i, kao što sam rekao, relativizira sam taj događaj. I najmanje što se može dogoditi i što bi se trebalo učiniti je da ona ode posjeti u obitelj, izrazi svoju zabrinutost i ispriku i da na neki način i garanciju da će se u Sarajevu poduzeti sve da se takve stvari više ne mogu i ne smiju dogoditi.